Moji sinovi su kojeg u ovom ozračju Duhovskog utorka općina Omišalj je bila sklona podržati. Kod prvog susreta je naša današnja autorica Vedrana Franelić došla u općinu i predstavljala nam taj projekt. Mene osobno je izložba odmah od početka zainteresirala, jer tijekom godina sam sam pokušavao umjetnicima na neki način nametnuti temu glagoljice kao temu i znam koliko je to zahtjevno i znam koliko sam u tome u stvari ne uspio. I onda kad se dogodilo nešto što je sasvim suprotno i gdje je taj umjetnost u kojoj se ta glagoljica prožima do srži i gdje se vidi da to nije samo korištenje glagoljice kao u pomodarskom nekakvom duhu kako i danas se može na neki način protumačiti. Tako da mi smo tu izložbu prihvatili svesrdno, ali o njoj bi ja zapravo vodio na one koje je za to stručna, naša kulturologinja je uzela malo truda, pa proučim ga ovo, pa molim da nam gospođica Bijelić kaže nešto o ovoj izložbi. Znači, sada bih vam pročitala dio predgovora Teodora Dekancijanija. Potreba da stvaramo i ozemljimo ruke masnom materijom prapočetka izvire iz samoga našega bitka, bilom uskreptala srca nošenoga genijem kreacije. Tu gdje je naše mjesto, u njedrima majke zemlje, pod otkucajima roditeljice naše, duhom poneseni u povitlacu ljubavne čežnje za domom i svojim tragom. Ponosito se oglasismo glasom djeteta majke zemlje, da braći po majci zborimo glasom i slovom, da bilježimo i jučer, pišemo danas, spominjemo i sutra, glagoljamo iz korijena na slavu majke naše zemlje. Tu ostvari smo glagolji grad uz blagoslov naše majke rukama neumrlih klesara, skulptora, kipotvoraca i slikara, rukama sestre naše po majci zemlje. U tehnikama umjetničke keramike, varirajući pristup materije pečene zemlje, glazure i boje, Vedrana Franelić stvorila je opus glagolji grada, oblikovana poznatih nam iz davnina. Proročanskom zadaćom njedri fantasmagoričnu zbilju u osnovama stvarana svijeta transportiranog u sliku, legende i mašte. Glagoljski znakovi u svojevrsnom skulpturalnom ozračju sjedinjuju se u ljubavnom susretu sa dvorima, gradinama i kamenom našim. U svojoj recenziji doktorica Anita Rončević navodi: Vedrana Franelić oblikuje žitki glineni medij u prepoznatljivost zavičajnih simbola starog pisma našeg primorskog kraja. U toj igri nazire se emocionalna uključenost autorice kroz glagoljaške uglate oblike oblikovane mekim ovalnim potezima. Glagoljica je motiv kojim autorica definira svoj prepoznatljivi, stvaralački, a time i originalni identitet. Sad, nakon ovoga bi zamolimo načelnicu da se obrati skupu i učini sam čin otvorenja izložbe. Ja vas najprije sve lijepo pozdravljam, iako sam to izvršila ispred ovdje dok smo se okupljali. Ono što bih ja voljela ovdje naglasiti, da nas smo dvoje zajedno upoznali gospođu Franelić i sami se upoznali zapravo sa onim što nam ona ovdje pokazuje, dakle dojmovi su istovremeno stečeni. I ono što jedino mogu reći, zapravo meni kao načelnici, a onda govorim i u ime cijele općine, izuzetno drago da u okviru našeg programa proslave Duhovskog utorka, odnosno Dana općine, možemo ugostiti ovako lijepu izložbu. Kada stručnjaci kažu da je ovo vrijedna izložba, ona je zasigurno vrijedna samim time što predstavlja, odnosno koristi se glagoljicom. Ono što ja mogu reći, a vjerujem da će se većina ili svi složiti, da je ona lijepa. Prije svega ona predstavlja i motive našeg Omišlja. Dakle, vrijedna jeste, lijepa jeste, mi smo ponosni što je imamo. Ja vam se zahvaljam što ste nam pružili mogućnost da uživamo u vašem dijelu i evo, jedno što mi ostaje je proglasiti ovu izložbu otvorenom. Kad je izložba otvorena, još samo se malo strpite, da damo mogućnost i autorici da kaže nešto o opusu koji je na neki način projekt i inovacija i
ali prije najbolje da se zahvalim općini Omišalj i načelnici, gospodinu Jakovčiću, i svima što ste me primili, što ste me ugostili, što ste odmah prepoznali nešto da to želite naprosto ugostiti u vašem gradu. Projekt je nastao spontano, nastao je iz skulpture, kako sam ovdje napisala, znači jučer je Glagolji grad, u stvari Glagolji grad, to je grad koji priča svoju priču. Jučer je bio kreacija keramičkih skulptura i kad sam počela raditi skulpture nisam ni u primisli imala ideju u šta će se to sve kroz godine iznjedriti i da ću ja ići po gradovima i izlagati ove skulpture. Danas je znači to promocija. Ta kolekcija koja je bila kreacija nagrađena je prošle godine u 11. mjesecu na Zagrebačkom Velesajmu zlatnom medaljom za inovaciju u umjetničkom dizajnu. I to me nekako ponukalo da se ohrabrim i napišem projekat koji ima za svrhu obići gradove Primorsko-goranske županije, a možda čak i dalje, i promovirati glagoljicu kao kulturno-duhovnu vrijednost i posebnost Hrvatske, da se brendira kulturno-umjetnički identitet i turistički identitet gradova, te da se naprosto valorizira glagoljaštvo kao glagoljaški identitet Primorsko-goranske županije. Evo, i ta nekako nit vodilja me je dovela da taj projekat krene. Strašno mi je drago za Omišalj. Ova skulptura koja je namijenjena Omišlju nastala je prije 2 godine, znači na prelazu 2012. i 2013. nakon jedne duhovne obnove, baš ovdje u ovoj crkvi. Nisam imala pojma da Omišalj ima svoj blagdan za duhovski utorak. I s tim da mi je posebno drago. Htjela sam napraviti tu skulpturu, a nisam imala ideju. Baš nakon te obnove mi je u tijeku, nje same mi je došla ideja kako da se ta skulptura kreira. Ja bi sad mogla pričati još danima i daljima, ali mi pogledajte lijepo izložbu i koga bude zanimalo, ja ću s njim posebno proći. Ja vam zahvaljujem, a sad vas molim da pogledate izložbu u malim grupama da nešto me stekne na... Sad ću pažljivo i zanimati. Pričamo o suveniru. Izašlo u gradskoj knjižnici, da. Znači, tu sad više nije samo da piše rad, nego da skora kada me otok, da bude odlučio. To je rađeno za izniku mozaika, ako nije prošao. Je neko misle zaključaj da to odredi, ali nije mozaik. Ako nije mozaik, trodimenzionalni mozaik, koji je malo nije prepoznato, a to je mozaik instalacija, stavlja su stoga dijelova. Samo da je riječ. Od sveta.